Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Muka gospodina našega Isusa Krista po Ivanu. U ono vrijeme iziđe Isus sa svojim učenicima na drugu stranu potoka Cedrona. Ondje bijaše vrt u koji uđe Isus i njegovi učenici. A poznavaše to mjesto i Juda, njegov izdajica, jer se Isus tu često sastajao sa svojim učenicima. Juda onda uze četu i stražare od svećeničkih glavara i farizeja, te dođe onamo sa zubljama, svjetiljkama i oružjem. Znajući sve što će s njim biti, istupi Isus naprijed te ih upita. Koga tražite? Odgovore mu. Isusa Nazarećanina. Reče im Isus. Ja sam. A stajaše s njima i Juda, njegov izdajica. Kad im dakle reče ja sam, oni ustuknuše i popadaše na zemlju. Ponovno ih tada upita. Koga tražite? Oni odgovore. Isusa Nazarećanina. Isus odvrati. Rekoh vam da sam ja. Ako dakle mene tražite, pustite ove da odu. Da se ispuni riječ koju rečem, ne izgubih ni jednoga od onih koji si mi dao. A Šimun Petar isuče mač koji ima uza se, pa udari slugu velikoga svećenika i odsječe mu desno uho. Sluga se zvao Malko. Na to Isus reče Petru. Djeni maču korice, čašu koju mi dade otac, zar da ne pijem? Tada četa, zapovjednik i židovski sluge uhvatiše Isusa te ga svezaše. Odvedoše ga najprije Ani, jer on bijaše tast Kajfe, velikoga svećenika one godine. Kajfa pak ono svjetova židove. Bolje da jedan čovjek umre za narod. Za Isusom su išli Šimun Petar i drugi učenik. Taj učenik bijaše poznat s velikim svećenikom, pa s Isusom uđe u dvorište velikoga svećenika. Petar ostava ni kod vrata. Tada taj drugi učenik, znanac velikoga svećenika, iziđe i reče vratarici te uvede Petra. Na to će sluškinja, vratarica Petru. Da nisi i ti od učenika toga čovjeka? On odvrati. Nisam. A stajahu ondje sluge i stražari, raspirivahu žeravicu jer bijaše studeno i grijahu se. S njima je stajao i Petar i grijao se. Veliki svećenik zapita Isusa o njegovim učenicima i o njegovu nauku. Odgovori mu Isus. Ja sam javno govorio svijetu. Uvijek sam naučavao u sinagogi i u hramu gdje se skupljaju svi židovi. Ništa nisam u tajnosti govorio. Zašto mene pitaš? Pitaj one koji su slušali što sam im govorio. Oni eto znaju što sam govorio. Na te njegove riječi jedan od nazočnih slugu pljusne Isusa govoreći. Tako li odgovaraš velikom svećeniku? Odgovori mu Isus. Ako sam krivo rekao, dokaži da je krivo. Ako li pravo, zašto me udaraš? Ana ga zatim posla sveza na Kajfi, velikom svećeniku. Šimun Petar stajao je ondje i grijao se. Rekoše mu. Da nisi ti od učenika njegovih. On zanijeka. Nisam. Na to će jedan od slugu velikog svećenika, rođak onoga komu je Petar bio odsjekao uhom. Nisam li te ja vidio u vrtu s njime? I Petar opet zanijeka, a pjetao odmah zapjeva. Na to odvedoše Isusa od Kajfe u dvoru praviteljev. Bilo je rano jutro i oni ne uđoše da se ne okaljaju, već da mognu blagovati Pashu. Pilat tada iziđe pred njih i upita. Kakvu tužbu iznosite protiv ovoga čovjeka? Odgovore mu. Kad on ne bi bio zločinac, ne bismo ga predali tebi. Reče im na to Pilat. Uzmite ga vi i sudite mu po svom zakonu. Odgovoriše mu židovim. Nama nije dopušteno nikoga pogubiti. Da se ispuni riječ Isusova kojom je označio kakvo mu je smrć umrijeti. Na to Pilat uđe opet u dvor, pozove Isusa i upita ga. Ti li si židovski kralj? Isus odgovori. Govoriš li ti to sam od sebe ili ti to drugi rekoše o meni? Pilat odvrati. Zar sam ja židov? Tvoj narod i glavari svećenički predadoše te meni. Što si učinio?
odgovori Isus. Kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. Kad bi moje kraljevstvo bilo od ovoga svijeta, moje bi se sluge borile da ne budem predan Židovima, ali kraljevstvo moje nije odavde. Na to mu reče Pilat: Ti si dakle kralj? Isus odgovori: Ti kažeš, ja sam kralj. Ja sam se zato rodio i došao na svijet da svjedočim za istinu. Koje god od istine sluša moj glas. Reče mu Pilat: Što je istina? Rekavši to, opet iziđe pred Židove i reče im: Ja ne nalazim na njemu nikakve krivice, a u vas je običaj da vam Paski nekoga pustim. Hoćete li dakle da vam pustim kralja židovskoga? Povikaše na to opet: Ne toga, nego Barabu. A Baraba bijaše razbojnik. Tada dakle Pilat uze i izbičeva Isusa. A vojnici spletoše vijenac od trnja i staviše mu ga na glavu i zaogrnuše ga grimiznim plaštem. I prilazili su mu i govorili: Zdravo kralju židovski! I pljuskali su ga. A Pilat ponovno iziđe i reče im: Evo vam ga izvodim da znate, ne nalazim na njemu nikakve krivice. Iziđe tada Isus s trnovim vijencem u grimiznom plaštu. A Pilat im kaže: Evo čovjeka. I kad ga ugledaše glavari svećenički i sluge, povikaše: Raspni ga! Kaže im Pilat: Uzmite ga vi i raspnite, jer ja ne nalazim na njemu krivice. Odgovoriše mu Židovi: Mi imamo zakon i po zakonu on mora umrijeti, jer se pravio sinom Božim. Kad je Pilat čuo te riječi, još se više prestraši, pa ponovno uđe u dvor i kaže Isusu: Odakle si ti? No Isus mu ne dade odgovora. Tada mu Pilat reče: Zar meni ne odgovaraš? Ne znaš li da imam vlast da te pustim i da imam vlast da te razapnem? Odgovori mu Isus: Ne bi imao nadamnom nikakve vlasti da ti nije dano od ozgor. Zbog toga ima veći grijeh onaj koji me predao tebi. Od tada ga je Pilat nastojao pustiti, no Židovi vikahu: Ako ovoga pustiš, nisi prijatelj caru. Ko se god pravi kraljem, protivi se caru. Čuvši te riječi, Pilat izvede Isusa i posadi na sudačku stolicu na mjestu koje se zove Litostrotos, pločnik, hebrejski Gabata, a bijaše upravo priprava za Pashu, oko 6 ure, i kaže Židovima: Evo kralja vašega. Oni na to povikaše: Ukloni, raspni ga. Kaže im Pilat: Zar kralja vašega da razapnem? Odgovoriše glavari svećenički: Mi nemamo kralja osim cara. Tada im ga preda da se razapne. Uzeše dakle Isusa i noseći svoj križ, isiđe on na mjesto zvano Lubensko, hebrejski Golgota. Ondje ga razapeše, a s njim i drugu dvojicu, s jedne i druge strane, a Isusa u sredini. A napisa Pilat i natpis, te ga postavi na križ. Bilo je napisano: Isus Nazarećanin, kralj židovski. Taj su natpis čitali mnogi Židovi, jer mjesto gdje Isus bio raspet bijaše blizu grada, a bilo je napisano hebrejski, latinski i grčki. Na to glavari svećenički rekoše Pilatu: Nemoj pisati kralj židovski, nego da je on rekao kralj sam židovski. Pilat odgovori: Što napisah, napisah. Vojnici pak, pošto razapeše Isusa, uzeše njegove haljine i razdijeliše ih na 4 dijela, svakom vojniku po dio. A uzeše i donju haljinu koja bijaše nešivena, otkana u komadu od ozgor do dolje. Rekoše zato među sobom: Ne derimo je, nego bacimo za nju kocku, pa komu dopadne. Da se ispuni pismo koje veli: Razdijeliše među se haljine moje, za odjeću moju baciše kocku. I vojnici učiniše tako. Uz križ Isusov stajala majka njegova, zatim sestra njegove majke, Marija Kleofina i Marija Magdalena. Kad Isus vidje majku i krenje učenika koga je ljubio, reče majci: Ženo, evo ti sina. Zatim reče učeniku: Evo ti majke. I od toga časa uze je učenik sebi. Nakon toga, kako Isus znao da je sve dovršeno, da bi se ispunilo pismo, reče: Žedan sam. A ondje je stajala posuda puna octa.
i natakoše na izopovu trsku spužvu natopljenu octom, pa je primakoše njegovim ustima. Čim Isus uze ocet, reče: Dovršeno je. I prignuši glavu, preda duh. Kako bijaše priprava, da ne bi tijela ostala na križu subotom, jer velik je dan bio one subote, Židovi zamoliše Pilata da se raspetima prebiju golijeni i da se skinu. Dođoše dakle vojnici i prebiše golijeni prvomu i drugomu koji su s Isusom bili raspeti. Kada dođoše do Isusa i vidješe da je već umro, ne prebiše mu golijeni, nego mu jedan od vojnika kopljem probode bok i odmah poteče krv i voda. Onaj koji je vidio svjedoči i istinito je njegovo svjedočanstvo. On zna da govori istinu i da vi vjerujete, jer se to dogodilo da se ispuni pismo. Nijedna mu se kost neće slomiti. I drugo opet pismo veli: gledat će onoga koga su proboli. Nakon toga, Josip iz Arimateje, koji je kriomice u strahu od Židova, bio učenik Isusov, zamoli Pilata da smije skinuti tijelo Isusovo. I dopusti mu Pilat. Josip, dakle, ode i skine Isusovo tijelo. A dođe i Nikodem, koji je ono prije bio došao Isusu noću, i donese sa sobom oko 100 libara smjese smirne i aloja. Uzmu dakle tijelo Isusovo i poviju ga u povoje s miomirisima, kako je u Židova običaj za ukop. A na mjestu gdje je Isus bio raspet, bijaše vrt, i u vrtu nov grob u koji još nitko ne bijaše položen. Ondje, dakle zbog židovske priprave, jer grob bijaše blizu, polože Isusa. Riječ Gospodnja. Hvaljen Isus i Marija, braćo i sestre, čuli smo muku Gospodina našega Isusa Krista po Ivanu. Uvijek kada slušamo izvještaje o bilo kojoj muci, ne samo Isusovo, nego bilo kojeg bića, možemo reći, teško nam je to slušati, teško nam je razmišljati o tome. Autor Ivanova evanđelja svraća pažnju na različite situacije iz posljednjih trenutaka Isusovog života. Jedan od tih trenutaka je i probadanje Isusova boka. Kako smo čuli, pošto je bila priprava za Pasku, Židovi su zamolili da se tijela skinu. A s obzirom da su ova trojica koja su bila razapeta, dva razbojnika i Isus, ova dva razbojnika bila su još živa i kako bi ubrzali njihovu smrt, pošto je smrt na križu stupala gušenjem, znači ovi razbojnici koji su se još uspjeli nekako održavati nogama da se ne uguše, Židovi su tražili da im se prebiju goljeni. I to je učinjeno kako bi se ubrzala njihova smrt. No vojnici su vidjeli da je Isus već umro i zato njemu nisu prebili goljeni, nego mu je vojnik kopljem probao bok. I nakon toga iz Isusova boka, iz Isusova srca potekle su krv i voda, simbol života i simbol plodnosti. Kaže, učinit će tako da se ispune pisma, kaže, vidješe, gledaše onoga koga su proboli. Ovo je trenutak u kojem se možemo i mi danas zaustaviti. Danas će po našim crkvama biti obred gdje će biti klanjanje križu. Nažalost, zbog cjelokupne situacije neće biti prilike i mogućnosti poljubiti križ, ali svako od nas može zastati pred križem, vjerujem da ga kod kuće svi imate, i razmišljati o svemu onome što je Isus učinio za nas. Također važno je posvijestiti se da je Isus otišao za nas na križ, ali također i za mene, za moje konkretne grijehe, za moje spasenje. Evo, promatrati Isusa na križu, pokušati se u duhu susresti sa njegovim pogledom i razmišljati o svojoj odgovornosti za to. Znači, onaj koji je Bog, koji je sama ljubav, koji je potpuno nevin, završio je na križu. Mi ljudi smo mu to priuštili. No on je to prihvatio jer je znao što time čini. Ispunjava očevu volju i otvara nama mogućnost spasenja. Evo, možemo reći, izvještaj Isusovoj muci je, kada gledamo samo njega, izgleda da je nepravda pobjedila, izgleda da je laž pobjedila. No, znamo da ovaj izvještaj koji smo čuli, da on nije kraj. Znamo da je on samo jedan dio, jedno poglavlje Isusovog života. A pred nama u ove dane su još neka poglavlja, o njima ćemo slušati.
možemo reći, ovaj najveći poraz u povijesti čovječanstva, ova najveća tragedija u povijesti čovječanstva, okrenut će se u pobjedu. No danas ostanimo pred tim, pred Isusovom tragedijom, znači ova tragedija njegovog života. Isus je prije nego što je završio na križu, doživio teške trenutke. Jedan od njegovih učenika ga je izdao. Petar ga je zatajio i to ne jednom, nego tri puta. Kada nas neko do koga nam je stalo, jednom iznevjeri, teško je to prihvatiti. Petar je to učinio tri puta. Onaj narod kojim je Isus služio, na kraju je tražio da ga se razapne. Isusovo izmučeno tijelo položeno je nakon razapeća u grob. I evo, ove dane razmišljajmo upravo o tome i na taj način se pripravljajmo za Uskrs.